Pismo bivšem nastavniku. Da nije bilo vas, danas ne bismo imalo o čemu pisati. Nekad ste ispunjavali naš život, činili ga ljepšim, slađim, nasmijanijim, a sada ste sakrili svoje živote ostavljajući nas na cjedilu. Sjetite li se nekad onih naših lijepih dana provedenih skupa? Vi ste danas na sigurnom, jedete ono divno voće o kojem mi možemo samo sanjati i šetate slobodno ulicama Beograda dok mi šetamo stazama podruma. Ako ste zaboravili uzrečicu pamti pa vrati, ne sekirajte se, mi je nismo. Vi ne znate kako je slušati bolne jauke drugova, gledati ih mrtve, vi ne znate kako je kada se ujutru probudiš i umjesto da ideš u jutarnju šetnju ti ideš u podrum. Vi ne znate kako je kada o svojima 4-5 mjeseci ništa nisi čuo. Vi ne znate kako udara svjetlost dana kad izlazimo iz podruma. Ali ako se ikad vratite, sakrivat ćete se u svoje stanove od ljudi kao mi danas od granata. Ali nešto najbolnije je to da ti koji si me jučer učio ljubavi, drugarstvu, nesebičnosti, danas stojiš s one druge kukavičke i neljudske strane i šalješ metke na tu istu mladost koja je kriva samo zato što ti je vjerovala i čije je jedino oružje ljubav. Ova mladost usprkos svemu će rasti, a tebe i tebi slični neka stigne svaka dječja suza.